Što mislite? Trebam li se ponovno udati? Udati? Zašto? Tako se radi. Radi se, ali ne tri puta. Može i sedam puta. Brak ima i stanovite prednosti, znate? Vi to teško možete razumjeti. Loše spavam, shvaćate? To ste mi već rekli na ispovjedi. Rekli ste da su to vrata grijeha. Meni se više čini da je to mučenje. Ako mislite samo na ono što se događa u postelji... Ali tamo se događaju prekrasne stvari, oče. Začudili biste se. Samo što ja već 5 godina s nikim ne spavam. Ali to sam vam rekla na ispovjedi, zar ne? 5 godina i 5 mjeseci, ako želite točno znati. Čak znam i od kojega dana. Bio je to nezaboravan dan. Nezaboravna postelja. Što vi možete znati što se događa u krevetu? Govorite vulgarno. Ne, dragi oče, život govori vulgarno. A o tome vi ne znate ama baš ništa.